planinski lav je najveća životinja iz porodice divljih mačaka na sjevernoameričkom kontinentu. Teško ga je vidjeti u divljini. U pustinskom muzeju živi kao u svom prirodnom ambijentu, a ne kao muzejski eksponat. A ambijent, izgledom toliko prirodan, ipak je djelo ljudskih ruku. Stijene kanjona su kamenoliki betonski blokovi povezani armaturom u cjelinu, koja teško da se razlikuje od onog prirodnog. Duž prostranog pojasa, dugog oko 3 km, živi više od 300 vrsta životinja i raste preko 1200 biljaka. Meksički vuk i gigantski kaktus saguaro su samo neki od tih primjera. Craig Ivanja, direktor te jedinstvene muzejske postavke, ističe. Pustinja Sonora je najbujnija pustinja na svijetu. Naš muzej, formiran ovdje, a ne u urbanoj sredini, predstavlja pustinju onakvom kakva ona jeste. Više od pola miliona turista godišnje posjeti pustinski muzej. Kanađanka Jane Hia je oduševljena. Predivno je, izgleda tako prirodno. Ovako nešto do sada nisam vidjela. I kojota je širom Arizone jako mnogo. Na prostoru muzeja su na otvorenom, ne u kavezu. Ipak, prostor muzeja je podijeljen u sektore, odijeljene jarkovima i živicama koje posjetioci ne mogu primijetiti tako lako. U pojedinim sektorima muzeja turisti pustinske životinje, posebno one plašljive, mogu posmatrati kroz široka staklena okna prekrivena ili sakrivena rastinjem i zemljom. Crni medvjed, jedina vrsta medvjeda koja živi u Arizoni, također je stanovnik muzeja na otvorenom. Tu su i gmizavci poput škorpiona i zmija, vodozemci, vidre kojima je voda prirodno okruženje. Ne nedostaju ni ptice. Za njih nema granice između muzeja i divljine. Svakog dana posjetiocima se demonstrira kako ptice u letu grabe plijen. Mogu letjeti kamo hoće, ali su učene i naučene da se po hranu vrate na određeno mjesto. Dylan Horger, zadužen za ptice, će reći da je pustinski muzej pravi raj za njih. Vraćaju se na prostor muzeja jer instinktivno osjećaju da su na sigurnom, da ovdje ima i hrane i vode za njih. Zaposleni u muzeju vjeruju da će pustinski muzej Arizona Sonora postati ljude na mnogo odgovorniji odnos prema cijeloj pustinji. Da će, kada vide bogatstvo i raznolikost života na prostoru muzeja, željeti i nastojati da to bude sačuvano na svakom koraku pustinje Sonora.